A evo jedne lijepe slike. Ispod jabuke Petrovače sjede dvije najbolje prijateljice, Jela i Kata. Piju kavu iz filđana, motaju duvan kupljen na gradskoj pijaci ispod Begove kule i pričaju o vašaru, kao što su i navikle. Treba proslaviti kako sam Bog zapovida. Nekoliko riječi ne bismo često upotrebili u hrvatskom standardnom jeziku. Ne bismo, ali zato ćemo čuti kako su upotrebljene u ovom enciklopedijskom rječniku Bosanske Posavine. U našem studiju autori su ove vrijedne knjige koja zapravo služi očuvanju nematerijalne kulturne baštine Bosanske Posavine. Magister znanosti gospodin Anto Knežević, pomoćnik ministra kulture Posavske županije po struci lingvist. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Te gospodin profesor Tomislav Lukić, predstojnik ureda ministra iz Ministarstva okoliša i turizma Federacije BiH. Dobro jutro želimo i vama. Dobro jutro. Vi ste rekli da ste po zanimanju kemičar. Tako je. Odakle ideja za rječnik? Evo, kad gledamo ovu debelu veliku knjigu, ona bi zapravo mogla pokriti cijeli hrvatski jezik. Je li bilo dovoljno materijala i zašto ste se odlučili na izdavanje? Pa još kad sam krenuo u osnovnu školu, vidio sam da učiteljica naša upotrebljava drugačiju riječ za leptir. Tako da sam već u srednjoj školi... Leptir? Da. Kao kukca. Kao kukca, da. Mi smo govorili lepur. Uh-huh. I mene to zanimalo i onda kad sam bio u srednjoj školi, u gimnaziji, u Modrići, napisao sam čak jedan članak o govoru svog rodnog sela i to sa naglascima, zato što neke riječi isto se pišu, a različito se izgovaraju. Gospodine Lukiću, ovo je rječnik koji je zapravo posvećen Bosanskoj Posavini, no mnogo toga koristi se i u Slavonskoj Posavini također. Sigurno. 90% riječi su identični, ali sama povijest Posavine, ako gledamo s obje strane rijeke Save, je iz istog perioda. Većina stanovništva koja naseljava obje strane rijeke Save je u stvari izbjegla nakon osvajanja Eugena Savojskog, Sarajeva i Visokoga. I tada se Eugen Savojski povukao i za njim je izašlo 40.000 ljudi i uglavnom su ti isti ljudi naselili obje strane rijeke Save i otuda korijeni tih riječi i porijeklo tih riječi dugogodišnje. Osobna iskaznica ovoga rječnika, koliko riječi uključuje, koliko dugo ste radili na njemu? Pa uključuje oko 7500 natuknica, s tim što u pojedinim natuknicama postoje objašnjenja i drugih pojmova, tako da ima oko 10.000 pojmova objašnjenih u rječniku. I svaka riječ ima naglasak, tako da se može za stručnjake proizvesti izgovor, jer je to bitno. Naprimjer, jedna riječ, kuća i kuća imaju različita značenja. Kuća, to je jedna od dvije sobe u starinskoj Bosanskoj Posavini, a soba je druga prostorija. A kuća, to je pseća kućica ili rupa u zemlji koja se kopa kad se sadi grah ili krumpir i može biti još i kuća oraha, u obliku piramide, pa se djeca igraju, bacaju orahe i onda pogađaju tu piramidu i onaj koji pobijedi nosi sa sobom orahe. Spomenuli ste posebne informacije, sadrži ovaj rječnik za stručnjake, ali kome je namijenjen? Pa namijenjen je, možete vi kolega? Pa on je namijenjen širokoj publici, nažalost. 1992. godine je iz Bosanske Posavine iselilo 150.000 Hrvata. O tome se vrlo malo govori i to je najveći uopće egzodus Hrvata u povijesti Hrvata. Srbi često govore 300.000 je izašlo nakon Oluje, ali ovu činjenicu u ta dva mjeseca nitko, nažalost, ne spominje. I ti ljudi su se raselili diljem svijeta i socijalizirali u svojim sredinama, a njihovi potomci, nažalost, gube taj izričaj. I ova knjiga je u stvari povijesna zabilježba našeg izvornog govora, koji će se, nažalost, nestati. Nažalost, nestati. Jer kad smo prikupljali gradivo za ovaj materijal, mi smo radili intervju sa starim osobama, sa starim ljudima koji imaju originalni izričaj. I iz toga smo vadili natuknice i objašnjavali te natuknice u skladu sa, naravno, visokim znanstvenim normama. I evo, uspjeli smo. Ja. Koliko je turcizama? I na prvi pogled čini se da je dosta turcizama. Pa ima negdje oko 15% i to su uglavnom termini za stare predmete i za stare običaje.
ima zatim germanizama, jer ipak ne treba zaboraviti da je 4 desetljeća Bosna bila pod Austro-Ugarskom. Tako da, recimo, riječ Schleier je došla iz njemačkog jezika. Ili Presaugat, Prisaugat. To područje Bosanske Posavine je inače ikavsko. Tako da je uključeno tu uglavnom ikavski izrazi, ali i ijekavski, pod utjecajem škole, crkve i tako dalje. Mi smo na televiziji, na Hrvatskoj televiziji, imali različitih emisija u kojem smo imali koje kakve kvizove u kojem bi se te stare riječi postavljali kao pitanje. Evo, primjerice, da te netko pita što je Livča, ja mislim da ne bi. Ne bih znala. Jel vi znate? Znam. Dio zaprešnih kola i to smo pogodili. Veli, drvena spojnica između osovine kotača i stranice. Support bar. Support bar. E, ali to je zanimljivo. Gospodine Lukiću, rekli ste da se sprema i englesko izdanje. Kako prevesti neke riječi, primjerice, ne znam, rekli ste mi, alapača. Kako ćete prevesti to na engleski? Niste me baš dobro razumjeli. Nisam rekao da se sprema englesko izdanje, nego je svaka riječ u riječniku, odnosno svaka natuknica konstruirana na način da je prvo izraz koji je akcentiran, znači označen akcentom, pa objašnjenje, hrvatsko gramatičko objašnjenje, pa zatim prijevod na engleski. Ili, ako je nužno, kad smo označavali životinje, biljke, latinski, i onda izvod. Znači, takva je konstrukcija naših natuknica koje zadovoljavaju sve svjetske norme u smislu riječnika. A kada smo radili grafičko uređenje riječnika, primjer nam je bio Oksfordski riječnik koji ima u sebi 80.000 riječi i način kako je koncipiran. Naravno, to ne može biti ni blizu Oksfordskog riječnika, ali smo barem pokušali sličiti na Oksfordski riječnik. A veliki doprinos nam je dao gospodin Tomislav Toni Dalmatin, koji je urednik i grafički urednik, jedan mladi dečko iz Čapljine. Fenomenalno je odredio grafičko uređenje i vrlo smo ponosni na grafičko uređenje njega. Istinski smo ga maltretirali gotovo godinu dana. Što je Bađo? Bađo je od dvaju sestara muževi. I to je turcizam. A inače, samo da kažem, na kraju većine natuknica nalaze se i uputnice na druge slične ili suprotne riječi. Da. Naprimjer, raskocati znači staviti kokoš da leži na jajima i da se izlegu pilići. Raskocati. Raskocati. A vidite, ja bih rekao raskocati. Raskocati, da, jer se govori od toga koc, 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 kad se pozivaju kokoši da dođe jedna... Zato je naznačen naglasak. Dakle, obilje riječi, moramo biti ponosni na naš jezik i na naš govor. Dio tih riječi je ostao samo u govoru. Kad ih vidimo ovako napisane, pomalo čudno zvuče, kao kad recimo kažemo isprdak. Da. Ne znam, smije takva riječ biti u riječniku. Pa mislim da je to potrebno, jer je to svakodnevni govor koji se polako gubi. A isprdak znači zadnje dijete u više članoj obitelji koje je došlo neplanirano ili slučajno. A tako znači? Da, da, da. A ne u onom smislu kako vi mislite. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. I čestitamo na radu na ovom. Hvala vam. Hvala vam.